nam došli. Ovo je još jedno izdanje Five Kasta. Drago mi je da se družimo sa, nadam se, interesantnim gostima, još interesantnim temama. Nadam se da ćemo nešto novo naučiti i danas. Ono što mi je posebno zadovoljstvo, čast, u jednu ruku i odgovornost, a zaista mi se da će biti i vama simpatično, jeste da je moj današnji gost i vaš svakako današnji gost, moj rođeni brat, profesor dr. Nezir Halilović. Nezire, dobro mi došao. Bolje te našao i salam svim našim dragim gledalcima i da im odmah kažem da te ne mogu persirati. Ne <laughs> me Bilo bi vještački, mislim profesionalna obaveza bilo persiranje, ali s obzirom na ovu bratsku dimenziju i djetinstvo i sve ostalo, bilo bi nemoguće. Svakako, znači to i ja ne želim evo kod tebe, zato što ovo je inače takav koncept emisije gdje sam zamislio dakle, da na neki način ovo bude potpuno opušteno, da na neki način razgovaramo o stvarima koje su životne, stvarima koje su um, na neki način interesantne skoro svim ljudima koji nas gledaju. Ono o čemu sam želio zaista danas s tobom govoriti jeste u stvari, um, prije svega i dio tvoje profesije ili, ili ključni dio tvojeg, A ti si koliko znam, dakle ili ti ćeš to precizno kazati, šef ureda za islamsku vjeronauku ili kako se to definiš? Tačnije, voditelj odjela za islamsku vjeronauku pri upravi za obrazovanje i nauku rijasati islamske zajednice ono, i garcekom... voditelji, tu je to. Pa, <laughs> Ista zadaća s drugačijim <laughs> naziv no, dobro e, zaš, zašto sam ustvari želio posebno da tematiziramo islamsku vjeronauku zbog toga što se u bosni i hercegovini u našoj javnosti često puta m, ima jedan čak da kažem i negativan narativ po pitanju islamske vjeronauke I, i nažalost malo, malo pa iziđu ti neki biseri koji a, daju razno razne izjave pišu razne natpise i tako dalje dakle, govoreći protiv islamske vjeronauke Šta je u stvari islamska vjeronauka? Jesmo li mi izmislili ovdje, jel, jel' ona ima samo u Bosni? Vjeronauka, pa islamska vjeronauka je jedan od redovnih školskih predmeta. Dakle, osnovni zadatak škole jeste da djecu priprema za život u svijetu u kojem žive. Mm. I zato se u školi uči sve ono što čini sastavni dio dakle, jednog života, jednog naroda, jednog dakle, društva. Vjera je neprikosnoveni dio našeg društva, kao što je i muzička tradicija, kao što je i sportska tradicija, evo vidimo, dakle, kao što je i materni jezik, bosanski jezik, kao što je matematika i tako dalje. Tako da samim tim, a škola bez vjera nauke u stvari ne bi bila škola. Mm. Najjednostavnije rečeno. Ne bi ispunjavala svoju primarnu ulogu. I e zato imate vjeronauku kao jedan od školskih predmeta, jer naš sistem školstva u stvari djecu upoznaje svijetu kroz predmete. Pa imate muzičko za muzičku kulturu, dakle muzičku kulturu za svijet muzike, imate tjelesni odgoj za svijet sporta, imate bosanski jezik za jezičko ostvarenje, matematiku za matematičku i prirodno imate vjeronauku za ovu vjersku dimenziju naših života koja nije nimalo bezazlena, niti je beznačajna. Dakle, uzmite samo pojavu da imate pet puta, dakle, zane koji se puštaju u cijeloj državi, da imate crkvena zvona koja oglašavaju. Dakle, ljudi bez vjerskog obrazovanja bi doslovno biste imali pojavu da bi djeca slušala i pitala rotelja, a šta je sada ovo? Mm. Dakle, ne dešava se to na takav način, nego sva djeca znaju i šta je monara, i šta je zvonik, i šta je pravoslavno greblje, i katoličko, i jevrijska sinagoga, i džamija, i crkva i sve ostalo, i naravno da znaju elemente svoje vjere i svog vjerovanja. To, to, to je svakako znači, nešto što je prelijepo i dakle što, što je u suštini jedan od ciljeva i vjeronauke, općenito islamske vjeronauke je posebno. Međutim, opet ona, onaj dio pitanja, ono što zaista želim posebno da akcentiram, ko je izmislio vjeronauku? Otkud vjeronauka? <laughs> nije niko izmislio, znači, nije niko izmislio, nego imate ljude koji svog neznanja progovaraju. Da. Dakle, doslovno imate recidive, imate ljude koji su ostali iz prošlih režima, koji svog neznanja progovaraju, propituju, koji su obrazovani u jednom sistemu i sad se upoznaju sa zakontostima drugog sistema. Znači, u najkraćem da pojasnim našim gledalcima, pošto vidio sam da čak ni u akademskim krugovima ljudi ne znaju neke elementarne stvari vezano za vjeronauku. Dakle, vjeronauka kao školski predmet u Bosni i Hercegovini postoji još od vremena Osmanske uprave. Ne Austrougarske nego Osmanske uprave. Naime, kad su Osmanlije vidjele da tradicionalni sistem njihovog obrazovanja ili školstva, a, mekteb, kod ja. nas ljudi mekteb smatraju dijelom džamije, dakle potpuno nesvjesni degradiraju svoju tradiciju. Mekteb je u osmansko doba bio osnovna škola. Imao je sve funkcije osnovne škole. Tamo se učila osnovna pismenost, arapska slova, dakle učili se naravno vjerski predmeti, a bilo je mekteba jako naprednih gdje se učila i matematika, pa čak do astronomije. Znači, imate tu čitavu paletu predmeta i sadržaja koji su izučavali kroz Mekta, ali jako je važno da naši gledaoci i svi naši ljudi znaju da je Bosna i Hercegovina u odnosu na evropske države a znači zemlja sa najdužom tradicijom, odgojno-obrazovnom tradicijom, jer pazite, Mektebi su pokrivali sva sela, mjesta i gradove u Bosni i Hercegovini. Dakle, konkretno, prvi tragovi pismenosti koja je institucionalno kroz dakle, određene institucije određenog vremena bila prisutna u stvari imamo je kroz Mekte. Tako je, već od 15. stoljeća. Dakle, prvi Mekte bi su evidentirani i tretirani u 15. stoljeću i sad mogu govoriti čitavu emisiju da, u, suštini gdje su sva djeca imala prava da idu u Mekte bez obzira na, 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 na Besplatno. Da. Vrlo je važno, besplatno, jer u isto vrijeme, dakle, u svim ostalim evropskim državama, ako je bilo koji čovjek na selu ili u gradu želio da mu se dijete školuje, morao je ekstra plaćati učitelja i ti troškovi su bili enormno veliki, čak što više imali ste jedan kompletan društveni pokrijet u smislu a, kako je obrazovanje samo za vlastelu. Mm. Dakle, pod navodnicima, sirotinja nije imala pravo na obrazovanje. I to je historijski. Da, to je historijski to fakat. Dakle, tek od francuske buržavske revolucije se proklamuje uh, besplatno obrazovanje za sve. Da. Dakle, dakle, to je već uvijek. 18. stoljeća, a mi već od 15. stoljeća, tri puna stoljeća, mi imamo funkcionalno obrazovanje. Tako je. I sastavni dio Mekteba, naravno, jeste vjersko učenje ili vjeronauka, ali molim vas, ništa manje značajno, čak još značajnije, jeste elementarna pismenost, jer osmanska uprava je koristila harfove i sva su djeca u Bosni i Hercegovini, i muško i žensko, i staro i mlado, bila osposobljena pismenosti imala mogućnost dakle da budu usposovili a bila na zarapska za slova. ovdje, ovdje još sam, samo pa meni, vrlo važna stvar jeste da. da kada posmatramo civilizacijski pa ćemo se vratiti na austro-ugarski period svakako civilizacijski gledano sve ranije civilizacije uglavnom su imali taj elitistički pristup obrazovanju samo su kraljeva djeca se obrazovala samo se visoko ne znam crkveni velikodostojnici i tako dalje dakle međutim islam kada dolazi on u stvari nudi obrazovanje za sve i za žene i za djecu i za mlade i tako dalje. Tako da da, da je to, jer Kutab je, se javlja još u vrijeme poslanika sam odmah poslije poslanika sam a na njih su u stvari naslanja mekteb. Dakle, i to je taj period. Poslije dolazi Ruždija, je li tako? Poslije ruždije dolazi, samo da se nadovežem. Hmm. Znači, prije toga, a, svi prinčevi, bosanski prinčevi, su educirani u samostanjima. A to je interesantno. Da, znači bili su, svi su naša vlastela, naša uprava ranije bila educirana, bila je visoko školovana, za razliku od naroda koji je pratio evropski prosjek. Znači narodu da. nema ništa, ali svi bosanski prinčevi i princeze su bili školovani ili u samostanima ili su imali svoje posebne učitelje, recimo u Dubrovniku ili tako drugdje, jer se velika pažnja posvećivala upravo obrazovanju, ali nije bilo uključivanje masa. Sa dolaskom Osmalnija, dakle u svim gradovima gdje god se pravi džamija, otvaraju se vrata školama, imate mm. proces besplatno školovanje i naravno da ljudi žele da im djeca budu školovana i naravno znači da dolazi već do selekcije koja kod nas opet pogrešno prezentirana kao ađem ili oglan, dakle ono uzimanje danka u krvi, a to vam je danas u stvari ovo samo ove stipendije što se daju djeci na Oxfordu, na Cambridgeu i tako dalje. Koje je svi jedva dočekaju. Koje svi jedva čekaju gdje je čast roditeljima da mu dijete ide u prestižnu školu E to što nekim smeta, što su prestižne škole tog vremena bile u Istanbulu, to je sad jedna potpuno druga dimenzija. I nigdje vas, niti na Oxfordu, niti na Cambridgeu, niti bilo gdje drugdje ne pitaju, a koje si bogati vjeri i koje si nacije, samo se gleda onaj kvalitet koji dijete posjeduje i onda to društvo apeluje na taj kvalitet. U stvari, nažalost, razvijajući samo sebe, ne nas u Bosni, nego samo sebe i sva ta naša djeca koja odu u svijet, oni razvijaju tamo Englesku, Ameriku, Tursku ili neku drugu državu i to je to. Što se tiče ruždija, znači važno je reći, opet još jedna dimenzija koju naši ljudi ne znaju, Mekteb su bili prvenstveno za muslimansku djecu. Mada je bilo pojava gdje i kršćanska djeca dolaze i nije bilo zapreke, ali rijetke su to pojave. Osmanlije idu u reformu javne uprave i vojske i školstva i svega ostalog, nažalost na samom kraju svoje vlasti, osnivaju ruždije. Dakle, jednu vrstu nižih srednjih škola, znači koji prate europsku reformu već tog vremena i oni ruždije otvaraju i za muslimansku i za nemuslimansku muslimansku djecu i pazite sada, to vam je, ruždija vam je osnovna šk, sred, niža srednja škola sa definisanim nastavnim planom i programom, sa definisanim udžbenicima, sa definisanim rasporedom časov, potpuno savremena škola. Da, o kojima mi jako malo znamo, mada i da, danas imate objekte ruždija i po Bosni i Hercegovini i po Sanđaku sačuvane. Ljudi ne znaju, recimo, nisam ja znao u visokom tamo da imamo ruždiju koja je sačuvana, koja je bila dio vakovske imovine, koja je oteta, dakle, od vakufa doslovno ljudi su došli uzeli i tako dalje, ali a, to je neka druga priča a, uglavnom važno je za nas za, za ovu našu temu da ljudi znaju da je predmet broj jedan u ruždijama bio vjeronauka mm. dakle to je ona postavka koju nasljeđuje ustvari austrougarska uprava kada dolazi zanimljivo dolazi sa istim konceptom dolazi ona sa sistemom dakle osnovnih škola mrežu osnovnih škola općih osnovnih škola pravi i mrežu gimnazija po gradovima ima nastavni plan i program, naravno, i naravno da austro ima vjeronauku i pazite, od tada pa sve do dan danas u Austriji predmet broj jedan u nastavnom programu jeste vjeronauka. Mm, to je meni baš fascinantno. Pa ja sam bio prijatno iznenađen kad sam to vidio i onda sam shvatio koliko je more neznanja kod nas, iz kako velikog neznanja ljudi ulaze u rasprave čitave propitujući treba li vjeronauka, ne treba, ko je izmislio, ko je uveo, ma nije niko uveo. Dakle, postoji ti od, od kako postoji narod na ovom prostoru, znači u raznim oblicima, evo čak kad se mijenja civilizacija, kad Austro-Ugari dolazi, pa preko noći nas sve, dakle, sto posto pismeno stanovništvo proglašavaju nepismenim, zato što oni traže latinicu, a u mektebima se u, i u ruždijama se učili harfovi arebica, Dakle, i preko noć mi postajemo nepismeni li je i dalje zadržavaju vjeronauku. I ta vjeronauka je bila toliko a, znači, i zanimljiva i značajna u austro upravi da ste imali je kao obavezan predmet u učiteljskoj školi. Niko nije mogao biti učitelj, a da ne bude a, dakle, osposobljen za vjeronaučni sadržaj iz jednostavnog razloga zato što su znali da u nekim mjestima možda neće imati vjeroučitelja pa je tada učitelj bio i učitelj i vjeroučitelj dakle dok se ne, ne pronađe adekvatan efendija odnosno vjeroučitelj musliman katolik pravoslavac jevrej, dakle učitelj je obnašao tu funkciju i tako dalje sve vrijeme austrougarske uprave vi imate dakle vjeronauku u svim školama osnovnim i srednjim u bosni i hercegovini i nitko je ne propituje dolazimo do kraljevine jugoslavije kako je tada stanje je da li je u kraljevini jugoslaviji dakle koja je bila prvo Kraljevna srba hrvata slovenaca poslije kraljevine na Jugoslavije, da li će u stvari vjeronauka biti zastupljena također? Pa ono što naši ljudi ne znaju jeste da se zakoni i školske odredbe mahom prepisuju. Dakle, većina naših ljudi ne zna da je još, još komenski je definisao razredno časovni sistem. Mm. Dakle, od 15. 16. stoljeća mi imamo školstvo koje po tradiciji, po inerciji se smiješta u čionice, gdje čas traje 45 minuta, gdje djeca uče o životu kroz predmete i većina ljudi ne zna da to potiče od jednog kršćanskog svećenika iz 15. 16. stoljeća komenskog i da se godinama i decenijama stoljećama samo to nasljeđuje. Evo još jedan moment da iznenadimo čisto naše ljude. Dakle, austrougarska kada dolazi u Bosnu i Hercegovini, ona u zakonu propisuje da školska godina počinje 1. septembra i završava 30. juna. Dakle, danas vam školska godina počinje 1. septembra ili 1. ponedeljka u septembru. To je ovo inovativnije de, tretiranje obrazovanja. Dakle, to, to je vrhunac, recimo, naše pameti, inovacije i promjena. U odnosu na ovo kvalitetno rješenje i školska godina završava, dakle, nastavna godina, pardon, napravili smo razliku, nastavna godina završava 36. Dakle, potpuno se zadržava taj sistem. Ljudi će biti vjerojatno iznenađeni ako im kažem da nakon što je Kraljevina došla, uspostavila vlast, da kakva, kakva jest. Kakva god je, dakle, po dogovoru i sve ostalo nećemo ulaziti u tu političku dimenziju, ali godinama poslije i dalje je bio upotrebi austrijski novac, da li znate to? To je interesantno. Da, skroz interesantno. Znači, reforma, promjena s jedne novčance na drugo je bila jako spora. A nećete vjerovati, čak deset godina zadržavaju potpuno identičan nastavni program iz austro -Ugarske. Dakle, deset godina zadržavaju i nastavni program, i udžbenike i raspored časova, sve. Znate gdje su intervencali? Samo u, u pogledu nacionalne grupe i predmeta, zato što u uđbenicima gdje se veličao car Franju ili josip ili Lova i Lovaj Lona, to je izbačeno, <laughs> to je izbačen, ubačen je kralj ovaj, dinastija Karadžođevića i Lova i Lona, znači samo tu se intervencalo u lekcijama, odnosno u udžbenicima gdje je to bilo direktno, direktno tretirano. Nastavni program raspored času i se ostalo deset godina u kontinuitetu. Šta je sa vjeronaukom? Vjeronauka ostaje sve vrijeme apsolutno neprikosnovena i nakon deset godina, dakle, kraljevine, tek tada oni donose novi zakonik, i u novom zakonu, a, dakle, imate tamo vrlo eksplicitno tretirano pitanje vjeronauke, toliko kvalitetno tretirano i pitanje a, inspektora za vjeronauku, i pitanje ko izvodi vjeronauku, čak je tretirano i pitanje Pitanje naknade vjeroučitelju, ako se prebacuje s vozom odatle do ovdje, kad ima normu časova, kad vam vjeroučitelj može postati profesionalac, dakle državni službenik, kada ne, a do te mjere da sam ja jedne prilike rekao na jednoj konferenciji, ja bih sada potpisao da se taj zakonik dakle prenese kao što smo prenijeli ovo iz Austro-Ugarske i iz ostalih ovih do, ova ostala dostignuća, da se prenese u današnje vrijeme jer znate, kao poezija, kad nešto kvalitetno napišete pa se nema šta dodatni oduzeti, Kraljevne je zaista vjeronauku tako, i to sve vjeronauke, dakle ravnopravno, uključju dakle islamsku u potpunosti i ravnopravno. Znači, odmah da naglasimo, u tom periodu nema vam nikakve ni segregacije, ni bilo šta drugo. Pitanje otimanja vakufske imovine, pitanje nacionalizacije, agrarni reformi, jedno potpuno drugo pitanje. Pitanje školstva koje važi za sve zaista adekvatno tretirano i u tom području mi nemamo i ne možemo izmišljati probleme koji nisu postavili. I onda dolazimo, između ostalog, drugi svjetski rat i dolaze komuniste, odnosno dolazi taj jedan period koji je, koji je uvjetno rečeno sporan. Dolazi NDH, znači znači fašistička tvorovina koja uzima nasilno oružje, dakle preuzima vlast nad Bosnom i Hercegovnom, jedan haotičan period. Jako je zanimljivo da recimo nacistička Njemačka je dolaskom na, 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 na vlast dakle, Hitlerove stranke je isključila vjeronauku iz obrazovanja. Do tada u, Njemačku, u svim državama, u svim školama postoji vjeronauka. Nisu... Dakle, Hitler se borio protiv vjeronauke. Da, da. interesantno. Skroz interesantno. Ja sam bio iznenađen time. Dakle, pa zato što su oni gajali jedan potpuno drugi kult, ja. jednu potpuno drugu, znači... Nacije, sentimenta, arijevske rasije, koja u stvari Tako je daleko jača, superiornija, bolja od... Ali dakle, vjeronauka im smeta. Vjeronauka, vjeronauka smeta, arijevskoj rasi vjeronauka smeta, arijevcima vjeronauka smeta i on oni se sa svoje strane bore protiv vjeronauke i potiskuje. Zanimljivo je da u NDH jako je pratila dakle, nacističku Njemačku u svim odredbama. Jer je bila dijelom faktički tog... Bila je dijelom sa, Saveza, znači a, oni ipak insistiraju na vjeronauci. Katolička crkva je toliko bila jaka, dakle imala takve pozicije. Uspjeli su do te tačke da čak oficirska škola, dakle našao sam podatke, oficirska škola ustaških časnika ima predmet vjeronauke. Naravno katolički u slučaju da je bilo muslimana, dakle oni su imali muslimansku vjeronauku. A još je zanimljivije, ono što će naše ljude sigurno šokirati, jeste da je NDH, dakle ta fašistička tvorevina, usprko svim zločinima koje je radila na srpskim stanovništvom po Jasenovcu i po drugim logorima, moramo reći da su to strašni zločini, znači objektivnosti radi, sve vrijeme od 1943. godine organizuje pravoslavnu vjeronauku. Izdaje časopis pravoslavne vjeronauke i sva djeca u Zagrebu koja su preživjela i koja su živjela, tačnije da budem još preciz, pre, precizniji. Dakle, oni osnivaju Hrvatsku pravoslavnu crkvu, i svi sljedbenici Hrvatske pravoslavne crkve su u stvari imali potpuno pravo na vjeronauku, na vjerski odgoj, ni na koji način nisu bili niti protjerivani, niti ugnjetavani. Dakle, njihovi časopis su izlazili, pravoslavna vjeronauka u sred Zagreba je izvođena, neće vam to svugdje reći, međutim, to je jedna velika istina, da to, to je. što u stvari govori da je a, jednostavno vjeronauka bila tako posmatrana kao, kao dio tog jednog paketa. Uglavnom, nije niko, nije niko dovodio pitanje i ono što je najvažnije, dakle, nije mala dimenziju imala je čisto vjersku dimenziju komorci odgojnu. odgojnu tako je da djeca budu svjesna da imaju pravo na izučavanje svoje vjere dakle u, čak i u jednoj fašističkoj tvorevni kakva je bila ndh ono što je jako zanimljivo jeste da narodno slovodlački pokret dakle koji Također se bori protiv nepismenosti, zato što je ipak u veliki period bilo, dakle, dosta stanovništva bilo nepismeno. Oni osnivaju škole po zbjegovima, dakle, po šumama, na slobodnim teritorijama. I ono što je jako zanimljivo jeste da oni imaju dva nastavna programa koji su pratili stanje stanovništva. U mjestima, u sredinama gdje ste imali a, da je stanovništvo bilo više orijentisano ka komunizmu, što je automatski značilo i ateističku orijentaciju, dakle borba i protiv Boga i protiv kapitalista, nažalost ponegdje je često izjednačavana i tako je proklamovana, Tamo su izbacili vjera na oku trenutka. Hmm. Međutim, u mjestima gdje ste imali sentimentalno stanovništvo, recimo, stanovništvo koje je bilo zainteresovano za vjeru i dalje... Kao koje... Sarajevo, kao dobar ne, popozite, dio Bosne i uzmite, uzmite, pa Sve ofanzive su u Bosni i Hercegovini, najveće slobodne teritorije su u Bosni i Hercegovini. Dakle, uzmite činjenicu da nikome nije smetala 16. muslimanska brigada koja je oslobodila dakle, glavni dio Sarajeva, ali joj nije dopušteno da oslobodi cijelo Sarajevo, jer su trebali neki drugi da dođu, da se uslikaju i da budu proglašeni no slobodicima Sarajeva. Dakle, takva jedinica sasvim sigurno hoće da ima vojnog imama, takva jedinica, kao muslimanska jedinica, sasvim sigurno želi da njihova djeca uče o svojoj vjeri. Dakle, taj drugi, da tako kažemo, krak uh, komunističke ideologije u stvari dopušta islamsku vjeronauku, odnosno svaku vjeronauku. Čak što više predviđa je. U nastavnom programu koji su oni donijeli, dakle, koji su donijeli uh, komesari, Dakle, politički komisari. Politički komisari, komisari. Pa znate, politika je vrlo zanimljiva. Da. Tamo gdje vide težište naroda, da narod hoće nešto, politika je kao roba. Dakle, tamo gdje ide, gdje se nešto traži, daje narodu. I to se rad... mogućek. U mogućeg. Doslovno, je, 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 doslovno je, je, je. tako je to bilo. Dakle, do te mjere, recimo svi mi znamo za Zavnobih, u Bosni i Hercegovini svi veličamo Zavnobih kao nešto veliko, zaboravljajući našu, dakle, uh, institucionalnost kroz stoljeća ranije, zaboravljajući za, na bosanske kraljevi i tako dalje, u isto vrijeme ste imali Zavnohr, Zemaljsko antifašističko vijeće naroda Hrvatske, i znate šta je bila glavna tema za mnohara? Pošto oni nisu imali, dakle, ovu kombinaciju, je Bosna srpska, muslimanska ili hrvatska? su dilemu. Da, ma nije ni dilema, nego, dakle, to su već vjetrovi sa strane koji su decenjama harali Bosnom, Našli, odnosno odijeka... pokušavali da, da polože pravo na Bosnu i Hercegovini i to je u stvari uvijek je bila Bosna, kako rahmetli predsjednik kaže, na vjetrometini. To je ta vjetrometina istoka-zapada, susret istoka i zapada koji se baš ovdje nekako kod nas prelamao pa od Rimskog carstva pa nadalje. Je, jeste u svim stačkama gdje smo bili nejaki. Dakle, mm. uvijek uvijek se nađe neko jači, realno jači, sa boljom podrškom i osnovom i onda svojata Bosnu i Hercegovini kako hoće. Međutim, na stranu ta priča u zavnohru glavna tema zavnoh jeste pravo na vjeru <laughs> je pa. i oni traže dakle eksplicitno traže zaključci zavnohra su da im se ne dira raspijelo po učioncama i da sva katolička djeca hrvatske odnosno hrvatska odnosno katolička djeca i dalje imaju pravo na katoličku vjeronauku. i naravno da antifašističko vijeće naroda Jugoslavije kaže u je svakako da može samo vi budite sa I se tu. I naravno da se dozvoljava. Dokad dozvaljava. traje taj uvjetno rečeno slobodni duh vjeronauke u Bosni i Hercegovini, pa, odnosno na području bivše Jugoslavije? Trajao je, je sve, do, sve do kraja drugog svjetskog rata. S tim moram 45. reći ovo nešto. Moram reći nešto ovdje za naše slušaoce Čak i poslije 45. i 46. godine već. Znači nastavlja se iduće školske godine. Dakle, komunisti tu dolazi sad prvi put sa jednom inovacijom pošto je njihova borba protiv vjeronauke bila a, dakle konstanta, jer im je smetala vjera u proklamovanju ateističkih ideja, a samim tim i u širenju komunizma, a, dolaze na ideju da vjeronauku stave kao predčas ili kao zadnji čas. Dakle, to je njihova da je ideja. Da na neki način potiskuje, manjili, da je pa znaju da je djeci draže da igraju lopte vani nego da slušaju bilo koga, pogotovo hođu sveštenika. druga stvar koju rade jeste da devalviraju vjeručiteljski kadar zato što ne dopuštaju dakle da vjeručitelj bude bilo ko koga su oni optužili za bilo kakav oblik saradnje sa a, okupatorskim vlastima, kako su oni zvali. Oblik saradnje sa okupatorskim vlastima bio je recimo čak Uh, I takav, ako budete recimo direktor uh, biblioteke, u to vrijeme. U to vrijeme čim ste direktor biblioteke, vi ste automatski saradnik u vlasti i niste mogli da budete tu. Dakle, ni na koji način, u suštini, znate šta radi, isključuju sve kvalitetne kadrove, u stvari želeći da djeci plasiraju sve kadrove, jer ste već tu imali prebjege, već tu vi imate tra, dakle, transfer ljudi koji traže neke bolje rješenje i tako dalje. Na taj način, ili često ljudi priučeni počinju izvoditi vjeronauku što je dodatno devalvira. Samo iznutra, ne svana, nego iznutra. I oni uvode još jednu dimenziju, a to vam je da se ocjena iz vjeronauke ne računa u Da, dakle još jedna od ideja koju su naši ovo gledaoci svjedočili u novije vrijeme, dakle nije to ništa novo, nije to ničija neka nova ideja, nego su iskopali tražeći tamo da je to nekad davno doneseno, reaktivirano, ponuđeno ponovo, naravno pod krinkom ovog ili onoga i tako dalje. Uglavnom, 46. godine, dakle već cijel na slobodi, Znači već je sloboda, već je završen drugi svjetski rat. Cijelu godinu se izučava vjeronauka. Naši slušaoci i gledalci će biti iznenađeni ako kažem da je Josip Broz Tito pohađao vjeronauku. Dakle, <laughs> to je, Ima ocjene iz vjeronauke, dakle, tako da cijela ta znači, priča... Znači, dobar vjeronauk. <laughs> Džemal Bijedić je pohađao vjeronauku. Dakle, svi ti naši ljudi su pohađali vjeronauku. Da, dakle, tako da je to nešto što vam se neće isticati ovdje u javnom prostoru, da se I razumijemo. Ljudi znaju, dakle. I ljudi ne znaju, dakle, ali svi su oni u svojim knjižicama, u svojim diplomama imaju izvora na okay. Kada dolazi do zabrane? Dolazi do zabrane nakon sastanka Saveza Komunističke partije Jugoslavije, kada oni a, zaključuju, dakle Josip Broz Tito a, šalje informaciju da je vjera protivnik, da, da je vjera smetnja širenju dakle, komunističke ideje među omladinom, a, zato što jednostavno naučava kritičko mišljenje spram svega, a to je period jednoumlja gdje nije trebalo kritičko mišljenje. Jedna partija, i, jedan vođa, jedna... Tako je, tako je, jedna država, sve jedno. A, nakon toga, nakon toga, 52. godine, odmah nakon tog sastanka, svi savezni ministri, dakle zadužen za obrazovanje, u stvari ministri obrazovanja u današnje vrijeme, savezni sekretari u stvari, današnji ministri obrazovanja donose zabranu kojom se eksplicitno zabranjuje svaki oblik vjerske edukacije, ne samo u školama, nego čak i u mektebima, i župama, i po sinagogama. I tu vam 52. godine nastupa vakum. Dakle, jedan, jedan vakum, to je dekretom, doslovno, dakle, dekretom, ne od predsjednika, dakle, ne od Josipa Broza Tita, nego je spušteno na niži nivou i ti ljudi su potpisali dakle odluku kojom se to zabranjuje a nakon toga su dakle organi policijski su samo počeli pratiti kontrolu i počeli su hapsiti i zatvarati sve ljude koji su držali dakle vjeronauke a među našim gledaocima sigurno ima svjedoka koji znaju da su ih efendije tada sazivali u svojim kućama nije se smjelo ni u Mektebu držati vjeronauka dakle Nego se tajno vjerio u stvari. po kućama ko je smio gdje je smio dakle to je jedno strašno vrijeme represije moramo istaći da mi kao narod smo najgori zato što je jedan dio ljudi koji je bio u suradnji sa okupatorom dakle imali smo i te ljude moramo istaći morali su emigrirati ako već nisu pobijeni u Blajburgu ili negdje drugdje dakle emigrirali su u kanadu u ameriku argentinu negdje drugdje dakle napustili su zemlju jedan broj naših ljudi je automatski bio pohapšen pod optužbom da su saveznici okupatora jedan broj naših ljudi je promijenio adresu, odrekao se, dakle, i vjere i svega ostalog, prešao na stranu komunista zato što su bili završili medrese, imali su, bili su školovani, bili su pismeni, moramo i to istaći, dakle, imali smo i takvu grupaciju. I manjina ljudi, dakle, samo nekolicina tih alima i ljudi je ostala neokrnjena sa narodom. Vrlo važna stavka za naš narod jeste da istaknemo da nisu imali nikakvo pravo glasa. Recimo, šokantno je stanje da su zabranjeni svi vjerski časopisi muslimana, sva nacionalna glasila, znači, sve medrese prije toga medrese 40. Samo što Medresa ostavljena. je de dekretom zatvorena, nacionalizovano, vakufska imovina je uzeta, da ne govorimo kako su groblja, dakle, uzimana da bi se pravile autopske stanice, putevi, kako bi se pravili kao bolji putevi, pa posred muslimanskog greblja, kako su, dakle, na mezarja pretvorena u odmarališta, da ne govorimo da dakle je daleka, velika je to priča, ali je vrlo važno da ovdje se pravi vakum. Vrlo je važan podatak da osam godina bošnjaci nisu napisali ni jedan tekst o Muhammedu a.s. Znači, osam godina, prvi tekst o Muhammedu a.s. vam piše upravo Rej Sulema tadašnji, dakle, u takvimu koji se ponovo vraća i dakle u njih nekoliko stranica počinje se polako pisati tekst gdje mi kao narod u stvari... Eto, nakon osam godina imamo jedan tekst u kome se priča o našem dragom božjem poslaniku, da ne govorimo o vjerovanju. Zašto je ovo bilo važno za komuniste? Zato što su napravili ovako, napravili su jedan presjek, zabranjena je vjerska edukacija dekretom, vrlo važno, bez ikakve javne rasprave. Pazite, oni su pokušavali javnom raspravom, ovako, onako. Međutim, znate što su dobijali? U srpskom dijelu stanovništva, dakle, kod pravoslavnije je to bilo jako uspješno. Kod nas imate zapise gdje ljudi traže od reji suleme zašto nam ukidaju vjeronauku, zašto se bore. Pa ste u nekim gradskim sredinama imali izbačenu vjeronauku, ali na selima i dalje je da. Imate zapise gdje se ljudi traže od reji sulemije da se očituje i da stane na stranu. Tu je najagilnija bila katolička crkva, a, koja ima vrlo preciznu evidenciju svim tim tokom i recimo svi pokušaju komunista da kažu kako djeca ne žele vjeronauku, završavali su plebistarnim odazivom stanovništva, gdje je stanovništvo u tadašnjoj komunističkoj Jugoslaviji pogotovo u području, recimo, Istre, svi hoće vjeronauku. Dakle, crno na bijelo, bez obzira što može izvoditi samo najslabiji vjeručitelj, nije problem, bez obzira što sve roditelji žele da djeca uči o vjerskom odgoju, zato što cijene, dakle, dio svog identiteta i to je to. I u ovom periodu vam nastupa ovako izrastaju nam generacije, odrastaju u jednom drugom obrazovnom sistemu, ideološkom to ideološkom, je jedna ideologija koja je ostavlja ogroman trag. Neupitno da, ogroman trag ostavlja, međutim oni odgajaju generacije bez ikakvog vjerskog obrazovanja. Eto vam odgovora ko propituje vjeronauku. Dakle ljudi koji su prirodno, zaista prirodno izrasli su unutar jednog sistema Završili su sa tim sistemom, nisu imali nikakvog dodira sa vjerom, nemaju osjećaj potrebe za vjerom, nisu imali u školi, nisu imali već svojim porodcama, zato što su bili oprani od svih vjerskih obilježja. Jednostavno u tom jednom, pod navodnicima, neutralnom ambijentu su odrasli i za njih je taj neutralni ambijent prirodan. Ja razumijem njih u potpunosti. Dakle, njima je potpuno prirodno čuđenje kome treba vjeronauka. Kao što je nama, koji ne koristimo alkohol, čuđenje kome pobogu treba alkohol. Da. Međutim, onaj koji je naviknut na to, njemu je to jedna potpuno. S obzirom da nam emisija izvjetno brzo ide nezire ovdje, ovdje dolazimo do 90. godina. S obzirom da idemo ovom nekom historijskom retrospektivom, dakle, dolazimo do 90. godina, dašak slobode, i demokratije, dolazi do sloma, dakle, pad Berlinskog zida, te političke promjene u svijetu se odrazile i na nas. Dakle, mi dolazimo do jednog drugog društvenog sistema, više strana i između ostalog, dakle, dolazi do revitalizacije vjeronauke. Evo, ovi dana se obilježava 30 godina islamske vjeronauke, um, tako da, da je to zaista interesantno. I drago mi je da smo evo pojasnili da je to u stvari puno stariji fenomen. I sad imamo, opet u ovom demokratskom sistemu, imamo neke probleme. Jedan od njih jeste da ljudi često puta postavljaju znak pitanja iza samog termina vjeronauka. I ono što mene posebno zaista boli jeste kada to muslimani napišu, kada to napišu ljudi koji bi trebali biti edukovani, koji bi trebali imati tu širinu o kojoj ti govoriš, i kažu vjera je suprotna nauci, nauka je suprotna vjeri i onda zaista izlaze s takvim natpisima, dakle govore javno i tako dalje. Evo, evo sam ćeš mi dozvoliti, pa bi onda volio tvoje, e, jedan tekst od Immanuela Kanta iz 1774. godine iz njegovog predavanja gdje on govori o spisu, o, o pedagogiji, on govori između ostalog o odgoju i obrazovanju djeci, pa on kaže ovako, kaže čovjek samo vas pitanje može postati čovjekom. On nije ništa drugo do ono što od njega načini vas pitanje. Treba primijetiti da čovjeka može vaspitati samo čovjek koji je također vaspitan. Iza edukacije se krije velika tajna savršenstva čovjeka, čovječije čovjek, prirode. Dakle, nešto što je zaista fascinantno, što će se osloniti tamo na, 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 na latinsku izreku, učitelj uči sebe, odgajatelj uči, odgaja sebe. A on još interesantniji meni makar, on govori, uh, kaže, on govori o toj vjeronauci ili, ili poučavanju djeci uh, vjeri i vjerskim istinama, kaže, Bog je najsvetije biće Znam se Immanuel Kant to kaže. Kaže i hoće samo ono što je dobro i zahtjeva da mi vrlinu vršimo zbog njene unutrašnje vrijednosti, a ne zbog toga što on to želi. Onda govori, kaže šta je religija? Religija je zakon u nama. Ukoliko dobije važnost od jednog zakonodavca i sudije nad nama, ona je na poznavanje Boga primjenjen i moralno. I tako dalje. Ima puno ovdje u stvari citata ovdje koji su mene fascinirali. Dakle, vidimo njega, vidimo Njutna, vidimo druge velike učinjace koji vjeruju u Boga, koji ne prave znak dakle, upitnika iza pojma vjeronauka. Dakle, kako odgovoriti na, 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 tu zapitanost danas ljudima? Puno je stvari tu sad rečeno, znači jako puno. Naši gledalci vjerojatno ne znaju gdje je sahranjen Charles Darwin. Mm. Nija ne znam. U Londonskoj katedrali. On je bio vjernik i on se deklarisao do posljednjeg trenutka. Newton isto tako. Da. Dakle, bez obzira čak na to ateističko određenje, jednostavno njegov doprinos čovječanstva je bio toliko širok, ti imaš problem s vjerom, vjera ja problem s tobom, tvoje mjesto ovdje i to jednostavno ide s te strane. Svi univerziteti u Europi, fakultet, moraju imati teološki fakultet, imaju teologiju. I vjera se izučava, dakle, na univerzitetima diljem svijeta izuzetak su fakulteti informacijskih i tehnologija, dakle gdje jednostavno, ja, je jednostavno ili tako specializirani univerziteti kao što recimo imate MIT u Americi i tako dalje. Dakle gdje tehnološki univerziteti po samoj definiciji, dakle tehnološki, šta će, šta će tu vjera tražiti, mislim vjera nauka, osim moralne vrijednosti, nema prostora za to. Međutim, svi ovi fakulteti gdje se izučavaju društvene nauke, humanističke nauke, Dakle, takvi univerziteti ne postoji bez teoloških fakulteta što je direktan odgovor dakle, svim ovim kvazi učenjacima i ostalim koji propituju vjeru. Dakle, ovdje je opet jedna od zamki. Dakle, oni vjeronauku ovdje vjeru a razumijevaju u smislu dogme, ono, u smislu tako i nauka kao nešto sada egzaktno provjerljivo i tako dalje. Dakle, jedna, jedna, totalno vještačka, tvorevna jedan vještački pristup koji ne, va, ne, uvažava jednu elementarnu postavku koju oni znaju jako dobro, međutim zanemaruje. A to je sljedeća postavka. Dakle, generalno naša stvarnost se sastoji u tri dijela, tri segmenta a koji se proučavaju na tri različita načina. Recimo imate prvi segment je nauka, naučni segment i nauka kao nauka vam uglavnom proučava materijalnu dimenziju materijalnu dimenziju svijeta i svi ovi naučni prijedmeti. Ono što se može, mjertu, ono što što se može... mjerljivo. Ono se mjerljivo, utvrdivo, ustanovljivo. Dakle, i s te strane bilo prirodni, recimo, prirodne nauke su tu vrlo egzaktne. Društvene nauke već nisu. Društvene nauke već prate tokove društva. I upravo humanistički pogotovo prati tokove čovjeka, insana, individuje, njegove doprinose. I pazite, u humanističkim naukama se izučava puno stvari koje su vrlo bliske vjeri. U društvenim naukama pogotovo znamo kad, kad je koja vjera dakle, se pojavila u određenom prostoru, znamo vjerska obilježe, znamo kojem narodu, kojem vjerovanju pripada. To se čak učilo i ranije u geografiji. Kako se to učilo? Ako vjera nije dio nauke, ako je vjera čisto dogma, onda to treba izbaciti sadržaj, treba u potpunosti izbaciti. Dakle, ako je već to tako, a očigledno nije, tako dakle, da je to jedan vještačka, vještački pristup. Dakle, postoje segmenti vjere, svake vjere koji se uče na naučnom nivou. Mi znamo da je nama prvo po historiji, iz historije znamo koji su ajte prve objavi, znamo koji su posljednji Boži objavljene riječi. Dakle, to je sve egzaktno, naučno provjerljivo. Kao što znamo i moment bitke na Bedru, bitke na Uhudu, medijinski period, mekanski period, dakle, otprilike vrijeme rođenja Isa i salama, imena njegovih učenjaka, Musa alaih salama, putovanje Musa alaih sve ove stvari o kojima mi pričamo, dakle, ova faktografija, faktografija, naglašavam, faktografija je sastavni dio naučnog pristupa i oni zanemaruju tu dimenziju. Imate sada drugu dimenziju naše stvarnosti, naši gledovci će je lako prepoznati, to vam je umjetnost. To je umjetnička dimenzija svijeta oko nas. Dakle, ona je bazirana na doživljaju. Suština je doživljaj. Šta vi osjećate kad gledate u sliku Monalize? Dakle, kakve emocije budi u vama neka fotografija? Kakve emocije budi u vama neka pjesma? Ne možete pjesmu prodavati na kilogram. Zato što himna, himna vi vidite koji ima efekat da diže kompletne, evo vidite, futbalske ekipe, čitave narode, Nace. diže na noge da. naciju, dakle diže... Dakle, I him... počne taj nacionalni tako ponos je, je, dakle, tako dakle, dakle, jedna, jedna pjesma, s koje naučne strane ćemo ovo analizirati ili dakle da vidite što je brkanje pojmova na koji način možete uzeti monalizu vagati sada je li teška ta, ta kilogram slika dva, kilogram, kilogram dva dakle to je totalno nesuvisli pristup i nikome normalno nije na pameti i svi znamo da kad uđete u umjetničku galeriju vi gledate doživljate umjetnost da. I su je taj Imamo treću stvarnost, ona je vjerska stvarnost. Dakle, duhovna. Ta duhovnost unutar čovjeka koju čovjek osjeća kada klanja. Ta duhovnost koja pokreće čovjeka da ostavi sve svoje obaveze u Bosni i Hercegovini, ode i posjeti Meku i Medinu. Šta je to što ga pokreće i, i tjera ga pod navodnicima da potroši tolike hiljade maraka na jedno putovanje kada ili konkretno recimo da pomogne siromaha na ulici ili pomogne da. dječaka kojem treba tako, ili djevojčicu još, još za. Primjer, da, primjer ja posježim za ovim ekstremnim da. primjerima da ljudi vide koliki efekt ima duhovnost na čovjeka. Dakle, da čovjek ne želi ni novac, ni vrijeme, ni putovanje, ni napor zbog toga. To je treća vrsta realnosti. Dakle, imamo ove tri vrste realnosti. Svi oni koji su ograničili samo na naučnu imaju strašne probleme u svom životu i prije ili kasnije obali od brojni drugi bolesti, dakle depresija, ovo ono sam prate biografije ljudi zato što nemaju zašto, nemaju cjelovitu sliku života. Nemaju smisla postojanja, ne, odnosno je. nemaju odgovora na pitanje na koje nam vjera daje, a to je pitanje, odgovor, odgovor na pitanje zašto. Imaju oni smisao samo ograničeni, dakle, ali u, u tom smislu nemaju pitanje, dakle, šta se dešava sa onom nakon smrti. Nauka ne daje odgovor na to, ustvari stvari daje u smislu truljenja ljudskog tijela i tako dalje. Međutim, šta je sa postojanjem? pitanje postajanje nešto malo dublji. e tu se gubi i tu prave znači strašnu grešku. Ovo što je Immanuel Kant, dakle, kako njemu i priliči genijalno primijetio, jeste upravo pitanje vrijednosti. Pazite, vrijednosti njegove vjeronauka ona sama po sebi je predmet koji apelira na vrijednosti. Da, ovdje se mi sad susrećemo sa jednim drugim. To je ono što želim posebno da. da naglasimo. Dakle, koje su vrijednosti koje je islamska vjeronauka ili bilo koja druga vjeronauka, evo, konkretno u našem bosanskom društvu, koje je multijetnično, koje je takvo kakvo jeste, napačeno i tako dalje. Koje su to vrijednosti koje uče djeca naša konkretno na vjeronauci? Pa vjeronauka vam je jedan moralni kompas. Dakle, imate tu vrlo jednostavno, a djeca, sva djeca moraju riješiti svoju relaciju s dragim Bogom. Dakle, to je ono što je težište. To što je, je vjeronauka. Da djeca kroz ovaj školski predmet uh, iskristališu svoj odnos prema dragom Bogu. Ali oni, nije samo to svakako. Nije samo to, nisam završio. Hoće li oni klanjati znači, pet vakata ili, ili će ići samo na džumu ili samo na bajram, to je njihov izbor. Ali suština predmeta da djeca razviju svijest o Božjem postojanju, o tome da su oni Allahova stvorenje da imaju svoju zadaću, misiju na zemlji, to je to. I za, nakon de, što se ovaj odnos definiši, imaju zadaću da definišu odnos prema Muhammedu, ali i Salamu, imaju zadaću da definišu odnos prema samom sebi. Da shvate da život prolazi, da oni trebaju nešto postići na ovom svijetu i zato je vjeronauka stimulans djeci koja su dobri matemačari da budu još bolji matemačari, dobrim sportistima da budu još bolji sportisti. Vrlo važna dimenzija vjeronauke jeste da djeca tre trebaju kristalisati odnos prema drugim ljudima u prvom planu prema roditeljima. I zato vam je vjeronauka predmet podrške svim roditeljima. Jer s vjerske strane potiče kvalitet komunikacije između djeci i roditelja što smo imali više puta postavljeno. Recimo imate tu obratni transfer. Obično su roditelji ranije učili djecu sadržajima sa vraćanjem vjeronauke u škole. Dakle, 90. godina imate... Roditelj učio djece? Doslovno. Dakle, imate koliko hoćete roditelja koji ne znaju uzeti abdest i njihovo dijete dolazi sa časa vjeronauke i roditelju prepričava i pokazuje kako se uzma abdest i ne samo to, pozitivan obra, dakle, obratni transfer gdje roditelji vrlo rado sa djetetom prate to i naučavaju i saznaju razne anegdote, priče i tako dalje. Imamo četvrtu dimenziju to je odnos prema svijetu oko nas, dakle ekološka svijest, pažnja životinjama i tako dalje. Dakle, to je sve moralni kompas koji hoće od čovjeka odnos. Pazite, moralni odnos. Ako imate dobar odnos, dakle, vi ste morali. Pogotovo, dakle, sa drugim ljudima oko nas, ja. dakle, pogotovo sprem drugih religija, dakle, god posmatra na učbenike islamske vjeronauke, neće tamo naći ništa, osim što su opće uh, univerzalne ljudske vrijednosti, dakle, koje su u stvari širi uh, kroz taj Pa vidite, način. znači, da mi nemamo vjeronauku u školama i da naši nastavni program i učbenici nisu prošli sve filtere, dakle, društva, zato što svi stručnjaci imaju uvida u te sadržaje i vladnih i nevladnih organizacija, dakle višestruko su analizirani, mi bismo vjerojatno bili optuženi za širenje terorizma kroz mektebe ili ove druge znači sisteme zato što društvo nema uvida u te sadržaje da ovdje je sve transparentno ovdje, javno dakle tako. na uvidu i tako dalje nezire naše vrijeme je polako završava odnosno tvoje obaveze ne dozvoljavaju nažalost da dalje nastavimo ovaj naš razgovor koje bi bile tvoje poruke ljudima u vezi konkretno njihove djeci ili konkretno djeci jer vidimo da da neko bi mogao evo nek to bude zadnja stvar kazati, pa dobro ok jest vjeronauka, ali mi opet imamo problem zašto to ne funkcioniše u idealno tipskom uvjetu, dakle zašto svi nisu super pošteni, zašto sve nisu najbolji, dakle zašto ne primjenjuju te vrijednosti koje ih u uče unutar islamske vjeronauke? Pa odgovor je vrlo jednostavan. Vjeronauka je prilika, dakle to je samo tretirana prilika, trasirana prilika, kao što je recimo kada društvo napravi sportski teren dalo priliku sve jednom našim dakle, članu društva da dođe na sportski teren, da dođe, da trči, ljudi da vježba, a ljud ne dolazi. Dakle, društvo je uradilo što je do njega ostavilo otvorenu mogućnost, to što ljudima mrsko, teško, nemaju naviku, to je njihovo. A društvo je dalo priliku svima kroz vjeronauku da se moralno educiraju, da li oni koriste ili ne koriste. Uzmite još bolji primjer, predmet koji se najduže i najčešće i najviše izučava u našim školama jeste bosanski jezik i književnost. Ali opet imamo... Pa, pa evo, nek se naši ljudi zapitaju koliko su knjiga pročitali iz književnosti, kad su zadnju pjesmu čitali, zbirku pje, poezije, koliko naši ljudi generalno griješe u jezičkom izražaju, koliko nepravilno govore i odmah će dobiti odgovor na pitanje pa zašto vjera nauka ne postiže 100% efekat. Dakle, cijeli naš život je samo jedan pokušaj da budemo što bolji, koliko se trudimo, toliko ćemo uspjeti. To važi i za vjeronauku, to važi i za djecu, to važi i za život, važi i za sve stvari. Tako da moja poruka je vrlo jednostavno. Trute se da budete što bolji. Ja, to je svakako zaista jedna prelijepa poruka. Ono što bih ja svakako kazao jeste da lično znam i svi mi vjerojatno lično znamo ljude koji izgaraju na terenu, ljudi koji daju ogroman doprinos dakle, i vjeronauci kao predmetu i odgoju i moralnosti naše djece. I zaista lijepo je vidjeti takve ljude kojim koji, koji je to misija. Nije profesija, nego im je to u stvari emisija i, i zaista mi je drago da imamo takve ljude. I evo ja ću polako završiti uh, ovu našu emisiju sa još jednim citatom od Immanuela Kanta. On kaže ovako, kaže slavljenje boga, molitva treba da čovjeku daje novu snagu da bude izraz jednog srca oživotvorene predstave o dužnostima. Stoga je za svaku moralnost potrebna religija. I tako dalje. On sad zaista govori ovdje fantastično oko nekih stvari. Nadam se da smo, evo i mi uspjeli, zire, prenijeti određene stvari. Nismo odgovorili na jedno pitanje koje je stariji ti ja. Pošto svi griješi, ostavit ćemo i dalje ne griješe. <laughs> Dobro. Dobro, hvala ti puno uh, zaista na ovom lijepom kostovanju, na ovoj, uh, na neki način, retrospektivi, pogleda na islamsku vjeronauku, vjeronauku općenito na području Bosne i Hercegovine. Nadam se da smo razbili mnoge predrasude. Ima ih još mnogo, ima još mnogo izazova sa kojim se islams vjeronauka suočava i druge konfesionalne vjeronauke, ali nadam se da će ovo zaista biti nešto gdje će ljudi u stvari s ovim činjenicama i, i dakle jednostavno pokušati se odrediti sprem njih a, u, u jednom zaista pozitivnom smislu. Mezina, hvala ti puno. Hvala tebi. Uh, dragi gledalci, zaista nam je bilo čast i zadovoljstvo da evo možemo razgovarati u povodu 30. godišnjice islamske vjeronauke u Bosni i Hercegovini, odnosno potruđu Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo da to nije baš 30 godina, to je puno starije i da smo, nadam se, odgovorili na brojne zapitanosti kod broj, brojnih naših gledalaca. Uh, svakako se nadam, ako Bog da, se ste i u ovoj emisiji nešto novo naučili. Ako Bog da, do sljedeće emisiji našeg podcasta, kasta srdačno vas selamimo. Selamu alaikum.